Dobar dan, dobrodošli u industrijsku obrtničku školu Slatina u praktiku automehaničara. Radimo na najboljim strojima i uz vodstvo naših najboljih profesora. Dobro. Dobro je biti učenik industrijsko obrtničke škole zato što možemo naučiti puno toga. Imamo dobre profesore. Ako ste vi dobri prema profesorima i oni će biti prema vama. Poslove koje volim raditi kod obrtnika su na primjer veliki servisi, zamjena remenja, zupčastog remenja, mikro remenja, zamjena vodenih pumpa, rasladne tekućine, zamjena filtera, ulja, goriva, zraka. Dobro je biti automehaničar zato što možemo naučiti puno toga. Imamo potporu od države, to jest stipendiju. Lako je naći i zaposliti se. Ako si dobar naučnik, odmah ćeš imati siguran posao za daljnji život. I s tim poslom se može lijepo živjeti.